Na 33. gradskoj sjednici u Samoboru bilo je nešto izvješća o prošloj godini te na što i kako su utrošena proračunska sredstva za polovinu ove godine. Također su tu bile izmjene i dopune proračuna za preostalih 6 mjeseci. Budući smo imali neke, ja bih rekao, investicije koje smo odradili vlastitim novcima, a dio njih je financiran sa sredstvima iz obnove i oporavka, dakle nacionalnog programa, i budući da su ti novci došli, morali smo sad preusmjeriti i preraspodijeliti novac da možemo zapravo platiti navedene radove, odnosno za one za koje smo svjesni da neće moći biti izvršeni ove godine radi vremenskih prilika, radi provođenja javne nabave i ono sve što zapravo usporava taj dio ili izrade projektnih dokumentacija, smo prebacili za 25. iako smo imali sredstva planirana u ovoj godini, ali razno razni razlozi su zašto se nije nešto realiziralo. Također smo vidjeli da je došlo do i povećanja, dakle, osnovice sa 520 na 660 eura za naše zaposlene u gradu, dakle i u javnim ustanovama, dječjim vrtićima, vatrogascima i ono sve što je, ja bih rekao, pod nadzorom grada Samobora i ono što financira grad Samobor, tako da smo to, evo, kao što ste vidjeli, jednoglasno prihvatili i da nije bilo neke veće rasprave oko toga. Nešto rasprave je bilo ono kada smo raspravljali zapravo o donošenju urbanističkog plana uređenja prostora, ali što zapravo nije samo bila odlika rasprave ove sjednice, nego na svim sjednicama gdje razgovaramo zapravo o donošenju tih planova, o problemu infrastrukture, o problemu škola, dječjih vrtića i ono sve što prati kada dođe povećano doseljavanje u grad Samobor. Sve su to pripreme za izradu proračuna za iduću godinu. Dakle, da vidimo što ćemo i što nećemo realizirati i na koji način ćemo zapravo pokušati to prebaciti i realizirati u idućoj godini. Ono što je još bitno možda tu reći, da smo razgovarali o kreditnom zaduženju za kupnju vatrogasnog vozila sa ljestvama, što je neophodno u zapravo u cijeloj ovoj svjetskoj i belosvjetskoj situaciji, dakle bolje da ih nikad ne trebamo, ali da ih imamo ukoliko bi trebalo u zaštiti naše imovine građana i gradske imovine. Ljestve za javnu vatrogasnu postrojbu, to je jedna velika investicija i drago mi je da ćemo i time opremiti naše vatrogasce. Prisutni vijećnici većinski su glasali za prijedlog odluke o donošenju urbanističkog plana uređenja Svete Helene 2 u Samoboru, točki koja se našla na 20. mjestu. To je najveći problem, donošenje tih upa uređenja prostora pojedinih kazeta, odnosno parcela u kojima se želi graditi. Dosta je u zadnje vremeno intenzivna ta kolektivna izgradnja, stambena izgradnja više stambenih objekata. Nije to samo problem današnje rasprave, nego to je i rasprave uvijek kad smo donašali na koji način, posebno što se tiče područja samog centra grada Samobora. Dakle, napomenuto je da negdje 50 stanova sada u Perkovčevoj, 60-ak stanova se očekuje na novoj lokaciji kod bivše pekare koju znaju Samoborci gdje je bila Klara pa su sad to prodali, jasno namijenjeno za stambenu izgradnju, i nešto smo čuli ovih da stambenih objekata se gradi u Svetoj Heleni, dakle u području koje je dio izvan tog područja je predviđen za rekreacijonu zonu, dakle onog bivšeg našeg jadnog Šmitkena kojega ne možemo riješiti, ali to je izvan te zone, ali je zona je dosta, ja bih rekao, atraktivna i za investitore i za one koji će doći tamo živjeti. Sjednica je prošla sve što se do sad radilo, ali su u principu rezultati vrlo dobri. Tako je čak i kad se radi o onom najbitnijem, izvršenju proračuna. Sredstva koja su pak ostala od lani, pametno su utrošena. Radimo na sve strane, Samobor je veliko gradilište, što se moglo i vidjeti po izvršenju, i naravno u narednom periodu ćemo još intenzivirati radove. Naravno da smo ponosni na sve ono do sad učinjeno. Bilo je ovdje danas i moje izvješće, zapravo to je bilo za pola godine. Uređeno je velik broj prometnica, klizišta, isto tako parkirališta, 2 otvorena vrtića, započeti su brojni drugi radovi od škole do izgradnje sportske dvorane. Ono što će zapravo obilježiti i naš mandat, ali zapravo ovo su povijesni trenuci za naš grad, jer evo, izgradnja škole je počela nakon 50 godina čekanja. 2
vrtića otvorena, treći u pripremi, naravno da smo i na to ponosni i intenzitet radova je stvarno velik, a s obzirom da je ovo moj prvi mandat, mnogi su mi rekli kad vide broj gradilišta i ono što je realizirano kao da je već i drugi, možda i treći. Naravno i ono što još treba istaknuti, Vila Alnoh koja je pri samom kraju uređenja i isto tako ćemo imati prezentaciju idejnog rješenja za uređenje i samoborskog, unutarnje uređenje Samoborskog muzeja i Vile Alnoh. To će biti u tjednu proslave Dana grada, tako da ćemo javnost upoznati sa daljnjim planovima. U samom izvješću bio je naveden još niz stvari. Kupnje vatrogasnih vozila za 3 DVD-a, imali smo vatrogasno vozilo za DVD Pavučnjak, zatim za DVD Gornju Vas i DVD Rude, na ovoj sjednici je bila i točka rebalansa gdje su planirana još dodatna sredstva za nabavku dodatnih vozila za naše vatrogasce. Imamo nabavu 2 cisterne za DVD Samobor i DVD Breganu, isto tako kombi vozilo za DVD Galgovo. Za kraj valja reći da je u prvoj polovini ove godine ostvaren prihod u iznosu 28.209.000 eura, za 16,26%. Više je to nego u istom lanjskom razdoblju.